Razvoj usluga koje se temelje na tehnologiji umjetne inteligencije ima veliki poslovni potencijal. Stoga vam predstavljamo jedno veoma zanimljivo istraživanje. Tako čak 84% domaćih startupova smatra da će u naredne 3 godine raditi projekte temeljene na AI tehnologiji, dok ih 53% navodi da su već sada uključeni u projekte koji kao sastavnicu imaju umjetnu inteligenciju. Pokazuje to istraživanje kojeg su proveli Huawei i Zagrebački inovacijski centar. Ali istina je da danas i u budućnosti i većina startupa bi se trebali barem dio svog poslovanja temeljiti na big data, ako ne onda kasnije umjetnoj inteligenciji. Upravo zbog toga jer u budućnosti svi poslovni procesi i sve što se može automatizirati će se na neki način automatizirati uz pomoć korištenja umjetne inteligencije. Snažnija prisutnost takvih tehnologija u nas tek se očekuje jer Hrvatska svjetske trendove gotovo uvijek prati s malim zakašnjenjem. Doduše, IT je dosta sinhroniziran s onim što se događa u svijetu i uvijek te napredne i najnovije tehnologije je ono što nekakvi entuzijasti se bacaju na to, tako da mislim da je velika prilika ovdje da uhvatimo u principu vlak te cjelokupne digitalizacije baš sa tim novim tehnologijama i novim mladim ljudima koji na fakultetima sada i rade upravo sa tim novim tehnologijama. Umjetna inteligencija ima potencijal tržištu donijeti nešto što prije nije bilo moguće, dakle optimizirati poslovne procese ili učiniti naš život jednostavnijim. Drugim riječima možemo otvoriti nove proizvode, nove dimenzije ili isto tako poboljšati već postojeće. To je zapravo obećanje umjetne inteligencije u ovom trenutku. Nezaobilazno pitanje koje se nameće već pri samom spomenu pojma umjetne inteligencije je ono hoće li takva tehnologija stupkom izmijeniti tržište rada i na burze poslati stotine tisuća ljudi diljem svijeta. Ne postoji definitivan odgovor na to pitanje, ovisno koje ekonomske stručnjake pitate. Do sada je povijest pokazala da u dugoročnom efektu uvođenje novih tehnologija otvara radna mjesta koja prethodno nisu bila anticipirana. S druge strane, dosta se jaki glasaju da je kod umjetne inteligencije situacija ponešto drugačija i da zapravo scenari moguće će biti tamniji nego što bismo to priželjkivali. Odgovor nas treba biti da se pripremimo, da razmišljamo o tome, da vidimo u kojem smjeru želimo obrazovati ljude. Jednu od presudnih uloga u svemu tome trebale bi imati etika, jer naša je odgovornost da pri razvoju umjetne inteligencije razmišljamo i o svim njezinim posljedicama. I u tom smislu promišljanja o etičkim implikacijama umjetne inteligencije su bitna kako bi dovela u konačnici do regulative koja bi osigurala da ne idemo kao društvo u smjeru kojem to ne želimo. I Europska unija je prepoznala značaj toga i trenutačno se razvijaju dokumenti i direktive koje bi trebali osigurati pravednu, poštenu, sigurnu i etički prihvatljivu konačnici umjetnu inteligenciju. Osim u optimizaciji proizvodnih procesa, očekuje se da će tehnologija umjetne inteligencije važniju ulogu imati u zdravstvu, financijama, prometu i upravljanju sadržajem. Pametni algoritmi prilagođavat će se našim navikama, preferencijama i emocijama, vodit će nas najboljim prometnim rutama, a u pametnim domovima štedjeti energiju. Svatko tko je pokušao zna da nije jednostavno. Biti poduzetnik je izazov, no teško je pratiti učestale promjene zakona i propisa. A tko će vam pomoći da ih razumijete i mijenjate? Lobirati za vas, sada kad su vrata Europe širom otvorena. Pomoći vam da uspijete. Hrvatska gospodarska komora. Vaš glas.